pozdrav dragi moji, danas ću vam pokazati kako napraviti domaće pita lepinje koji se onda mogu puniti različitim finim nadjevima. Kako bi postupak bio što brži, ja ću ih danas napraviti uz pomoć tefalove Easy Fry friteze na vrući zrak. Znači u ovom ćemo receptu raditi jedno dizano tijesto, prvo pomiješati mokre sastojke, suhe, onda to sve skupa spojiti mikserom, pustiti da tijesto nakon toga odleži, da se jako lijepo digne i onda ćemo oblikovati pita lepinje i ispeći ih. Svi sastojci koji su meni za ovaj recept potrebni nalaze se već ovdje ispred mene. Znači, treba nam topla voda, treba nam i mlijeko, bilo bi bolje da je sobne temperature, pa ćemo prvo to pomiješati. Odmah ćemo staviti i šećer i suhi kvasac. Šećer stavljamo u ovo kako bi kvasac imao sa čim odreagirati. Malo to sve skupa promiješamo kako bi se kvasac spojio s ovim mokrim sastojcima. U posudu miksera stavit ćemo sada sve suhe sastojke, znači potrebnu količinu brašna, sol, pa ćemo i to prvo ovako malo spojiti kako bi se sol ravnomjerno rasporedila po svemu. Dodajemo maslinovo ulje i ovu mješavinu sa suhim kvascem. I sada ćemo pustiti da mikser odradi svoje. Kako bi se ovo tijesto što bolje umiksalo, kako bi gluten što bolje proradio, svakako ga treba pustiti da radi 8 minuta. Ovo nije tijesto koje ćemo mi rukama završavati na radnoj površini, nego će mikser sve odraditi umjesto nas. Znači 8 minuta kako bi se postigla baš ona konzistencija tijesta koja i treba. Tijesto nakon 8 minuta miješanja samo u mikseru, ne rukama, evo, mora biti upravo ovako elastično kao što možete i vidjeti. To znači da se gluten jako dobro razvio u njemu. Tijesto nam je sada spremno za odmaranje. Pustit ćemo ga u pokrivenoj posudi, znači ili nek to bude posuda s poklopcem ili sa prozirnom folijom jednostavno prekrijete. Znači i ruke i ovu posudu u kojoj će nam tijesto stajati. Posudu mastimo, uljimo kako se tijesto ne bi zalijepilo, a ruke uljimo zato što ćemo sada sa nauljenim rukama puno lakše izvaditi ovo tijesto koje je u ovom trenutku još uvijek prilično ljepljivo i mekano. Evo ga. Tijesto sada samo rukama malo ovako premjesimo kako bi nam bilo glatko sa gornje strane. Vidite i sami da je jako, jako elastično. I to je to. Tijesto je spremno za počivanje. Stavit ćemo ga u posudu, poklopit ćemo i ostavit ćemo da miruje kako bi se potpuno udvostručilo, ako ne još malo više od toga, 2 sata. 2 sata je idealno da stoji ako ste slučajno u gužvi. Nakon sat vremena dođite pogledati u kakvom stanju je vaše tijesto. Ono će se početi dizati, ali ipak će fermentacija kvasa se dogoditi najbolja ako odstoji 2 sata, naravno na nekakvom toplom mjestu. Nakon 2 sata stajanja, tijesto je odradilo svoje, kvasac je odradio svoje, jako se lijepo diglo i sada je vrijeme da napravimo naše pita lepinje. Radnu površinu na kojoj ćemo to sve skupa raditi treba malo pobrašniti i sada tijesto samo izručimo iz ove posude u kojoj se dizalo. Tijesto ćemo sada podijeliti u 5 jednakih dijelova. Nekako je optimalno da od ove količine sastojaka koju smo napravili, napravimo 5 pita lepinja. Pa ćemo tako i izrezati. Svaki ovaj komadić tijesta stavimo ovako na stranu, a jedan po jedan uzimamo u ruku. Lagano ga samo premjesimo i napravimo oblu okruglu kuglu tijesta. Još ćemo malo pobrašniti i sada idemo naše lepinje razvaljati. Pobrašnimo i sa gornje strane i sa donje strane.
Treba nam valjak za razvaljavanje i polako u svakom smjeru napravimo kružni oblik. Lepinja neka vam bude one veličine kolika vam je u stvari košara Easy Frya. Ja sam vam rekla već u startu da ćemo ove naše pita lepinje peći upravo u fritezi na vrući zrak. Sada ćemo našu lepinju staviti na pečenje, vadimo košaru air frya, lepinju samo prebacimo unutra i ona evo savršeno paše na ovu veličinu, kolika nam je veličina košare. Vraćamo je unutra na pečenje, odabrat ćemo ručni način rada i stavit ćemo fritezu na 190 stupnjeva i ona će ovo peći 6 minuta. Pokrećemo program pečenja i nakon toga na isti ovaj način pripremit ćemo sve sa ovim preostalim tijestom. Prva pita lepinja je gotova. Kako se napuhala. Znači divno nešto. To je to što smo htjeli dobiti. Pita lepinje su šuplje iznutra. Znači predivno je. Evo, i iznutra nije dobila ovakvu boju kao od gore, ali i ne treba. Ona je pečena, lijepo se napuhala. Znači, ostavit ćemo ovako sa strane da ona stoji. Pazite da ne probušite kao što sam ja prilikom vađenja. I na isti ovaj način sada stavljamo odmah i drugu na pečenje. Ja sam drugu već pripremila, znači odmah isti postupak. Lepinja ide u air fryer i spremna je za pečenje. I zadnja pita lepinja nam je pečena. Evo ga. Znači, ljudi dragi, mi smo dobili jako brzo, osim ako izuzmemo ono vrijeme potrebno za dizanje dizanog tijesta, ali to je jednostavno tako. Ako hoćete jako fine domaće pita lepinje, treba malo uložiti i truda. Ali ih je moguće ispeći evo, u pećnici na vrući zrak i peku se prilično jednostavno i prilično brzo. Ove lepinje sada još dok su ovako vruće, možete odmah napuniti sa nadjevom koji najviše volite. To može biti pileći gyros, može biti od svinjskog mesa, može biti od junetine, može biti samo od povrća. Za koju god opciju da se odlučite, sigurno nećete pogriješiti. Probajte napraviti svoje domaće pita lepinje što prije i budite uz nas i neki sljedeći put. Lijepi pozdrav svima!